Nositelj gradske nezavisne liste Gordan Matković kazao je kako je temeljem rezultata na izborima odlučeno da će se sukladno koaliciji u gradu i županiji suradnja s HDSSB-om nastaviti. Prema njegovim riječima, članovi nezavisne liste tako će u gradskim četvrtima i mjesnim odborima biti korektor rada gradske vlasti, ali i korektan partner. Zaključili smo da je korektno i pošteno tu suradnju nastaviti i na razini mjesne samouprave, ali ponavljam, dakle, kao jedan korektiv gradske vlasti, kao jedna razina koju treba apsolutno uvažavati, i ja od svih vijećnika očekujem, dakle, da budu partneri, ali isto tako da vode brigu o svojim ulicama, o svojim četvrtima, o svojim mjesnim odborima. Dosadašnju suradnju s HDSSB-om Matković je ocijenio odličnom, te je naglasio kako osim podudarnosti u programskim načelima, postoji podudarnost u odnosu prema javnoj dužnosti između dvije stranke. Kazao je kako u budućnosti nisu isključeni i drugi oblici suradnje. Mislim da su vremena i u našem gradu, ali isto tako i u Slavoniji i Baranji preozbiljna da bi se igrali politike. Znači, treba pronaći modele gdje se sav nekakav politički kapital ili potencijal može najkvalitetnije iskoristiti. Za opće dobro, za nas ovdje koji ovdje stanujemo, i u tom smislu postoje određena razmišljenja da te snage ne budu raspršene, nego da se skoncentriraju tamo i sa onoga mjesta gdje se ti naši interesi i naši ciljevi mogu, dakle slavonsko-baranjski, osječki, županijski i tako dalje, gdje se oni mogu realizirati. Naglasio je kako je ukoliko se želi nešto postići u Slavoniji i Baranji, potrebno zanemariti osobne interese i ambicije i zajednički raditi.